Ovdje smo se rastali prošli put. I sad se sve zakomplikovalo. A gospođica Jessica puca li puca. The ship doesn't have much longer. We can't let this virus contaminate the sea. We've already searched the Queen Samaritan. Pogledaj kakva je. We're headed there now. All right. I'll try to find a way to delay the sinking. Jessica, you with me? Yeah. Nije baš najsrećnije. A little friendly partner swapping should keep us on our toes. Roger that. We'll take care of the virus. Chris jedva dočekao izgleda. Jill, this works anywhere, even underwater. It should slow those things down. Thanks, Chris. Also, I've marked off all the possible locations for the lab. Yo. He never got the hint. What a drag. Maybe he's already taken, Jessica. A što mi idemo opet tamo u vodu? A daj, pa... So this was all Raymond's doing? No. I think we've only heard half the story. There's a lot about this mission that doesn't make sense. I don't know what to do. There's something here. Huh? A nema ništa. Jebote, kakav skok. Čekaj da vidimo ovdje nešto da nema. Opa, da. Rifle ammo. A samo što ja nemam sad više rifle. Ali dobro. Ojoj, pa šta je ovo? Čekaj, a što mi... A evo ga, 4 komada, ovo sam sad bez veze bacio. Ne mogu više ovo da uzmem. Baš mi je milo i drago. Evo vidim. Shit. Na koju ja stranu treba da idem? O-o. A, ovde. Ne? Kako ne tu? Ah, fuck you. Ovde. Come on, come on, wherever you are. Magnum ammo, ne mogu pun. To. Malo boli, da, da. Mi ovdje ne možemo da izađemo, ne. Idi ovdje. Može. E, pa ona je mrtva, odlično. Što ja nemam puno toga. Fuck you! Hteo sam ono da uštedimo ove puls grenadove. Shit. Ko je ono tamo? E, super, on me vodi. Čekaj, Chris. Pičim, pičim, pičiću i kroz vodu stići ću. Au, sad ćemo moći da otvorimo ona vrata, onaj Trident. ako se sećate. Otvaraj. Au da, oni su našli taj. O da. Čiju, sad kad nekog opalim s ovim, neće mu biti dobro. Ima li koga ovde? Tralalalala. Security lock. Fingerprinter. Sve one fingerprintove što sam skenirao, to sad ne funkcioniše, a? Pa nije to lepo. Shit, a, može ovuda. Handgun full. Malo šta ovde još nema. Registering fingerprint. Aaaa. Fingerprint registration complete. Thank you. And come again when you can. E, šta je ovo? Vidi ovo. Vidi ovo. A pa da, zato što je Krisić je sad ovde. Čekaj da ja ovo sve poizbacujem odavde. Nije loše. Ali malo metaka ima, majku mu, 30 komada. Šta mi je 30 komada? Ajde vidimo, damage, nek bude trojka. Može ovo. Šta da uzem, stopping power, a? Za tu pucu. E, a za ovo ćemo da uzmemo ovako damage 2, fire rate 2, long magazine i days. Da. O da. Ja sam pun. Mali ovdje šta? Ima. A, pa to nije tu. Vidi ovdje. E, sad možemo. Fingerprints. Bro. Vidi. Jao, čim on meni daje ovoliko. Čekaj samo da vidim šta je ovaj illegal part bio. Što je nešto dobro. Narrow, šta je narrow? Jep, to... Ajde, ovo ćemo da skinemo i stavit ćemo narrow. Odlično. A tu još nešto. Nema. O da, fingerprints. Too far to scan. Ok, ajde sad. Tako je. E, može da se pročita ovdje nešto. Šta je ovo? Scrum Development Documents. Ajoj, ovo je nešto novo. DNA of shark, Aikula. Super. God damn it. Hello. Now sterilizing. Please wait. What? Ne znam. Požuri sa sterilizacijom. Fucking hell. God damn it. Chill. Chill. Emergency. Emergency. Oh shit. Kako ja radim taj avoid? Čekaj da vidim. Hurry up! I uspeo sam. Ne verujem. Koja je ovo sranje? Daj! Come on, run man, run. Magnum je ovo. Ali ti skakućeš. Dobro. Beži, Chris. U jajca ga gađa. Fuck. To gotovo? Ne. Okej, dokle? It's okay. I'm fine. Huu, jebote. Jao, pa ja sam sad ostavio... Pa čekaj, li ja radim... A pa da, nemam istu municiju. Dobro, svakako ću ga imati u boksu. Čekaj da im da li je bilo nešto kod ovog. O da. To. Ništa ovde. Ribičice. Haha, ništa. Lift. Sad idemo, majke ti. Oh, come on, come on. Jo, jedan health imam. 74%. Moram malo da skeniram. Mogu tebe da skeniram? Ne mogu. I don't like I try to hide these facilities on a cruise ship. Šta je ovo? Good point. Yep. I hope we can find out what the hell's going on. Da vidimo ovdje samo da nema nešto. Ajde da nešto zaboravimo. U, 32% čoveč. A ovo će ustati. Majke ti, kakve su ovo skrivene laboratorije, centri u brodu. Kakva vrata je. To je to. Gotova epizoda 8. Nadam se da ste uživali, ljudi. Nije bilo baš puno akcije, ali dobro, dobili smo dva nova oružja, u stvari 3. I Magnum, konačno. 84%. Okej. To je to, vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav vas, Vladimir. Ćao!